mi slavimo našu zaštitu? Zašto slavimo svece? Od vas glavna razloga. Prvi je taj zato što mi vjerujemo da su sveci ljudi koji su svojim životom zaslužili kraljevstvo nebesko i da se oni sad trenutno nalaze u raju. I tu kod Boga mole za nas, zagovaraju nas kod Boga. To je prvi razlog zašto ih slavimo. Drugi razlog zašto slavimo svece jest taj da se nadahnemo na njihovom primjeru. Jer oni su pronašli put do neba. I sad mi ako hoćemo isto doći do toga, do tog cilja, onda trebamo njih slijediti. Ići tim putem kojim su oni išli, jer to je siguran put. Oni su prošli njime. Ne trebamo tumarati i tražiti svoje puteve, nego slijediti svece, živjeti onako kako su oni živjeli i nas takav život može dovesti do raja, do kraljevstva nebeskog. Što bismo mogli nasljedovati i u što se ugledati u svetoga Iliju? Prvo, njegovo zanimanje, njegov poziv, pridjev koji on nosi uvijek u svoje ime, Sveti Ilija, prorok. Proroci su bili ljudi koji su u ime Božje prenosili poruku od Boga drugim ljudima. Evo, to je bila zadaća proroka u Starom Zavjetu. Evo, i mi bi mogli biti proroci. Nije to i tako loše. Zapravo, svi mi danas željeli biti proroci. I bila bi nam to čast, kako bi nas to podiglo, da nam se Bog sad obrati i kaže, slušaj, idi tome i tome i kaži mu to je to. A ko bi bio važniji od nas, ko bi bio veći, ili bi tu sebe? Da nas Bog izabere sad za svoju službu i da nas pošalje. Idi prenesi moju poruku drugim ljudima. Koje bi to oduševljenje kod nas bilo? Bili bismo puni sebe jer smo izabrani. A postoji jedan problem. Nama se Bog ne obraća. Ne šalje nas. Svetom Iliji se Bog obraća. U Svetom pismu uspjehom, dakle, Bog je govorio Iliju, da Ilija bio zadužen da tu poruku prenese drugim ljudima. Kako je živio Sveti Ilija? Gdje je on čuo taj glas? Mi njega u našem narodu zovemo promovnikom. Doživljavamo ga kao sveca koji je bio onako žestok i veliki galamđija. Izbilja je tako i nastupao kad je propovijedao. Ali većinu svoga života Sveti Ilija je zapravo proveo u postu, u molitvi i u šutnji. Kad je nastupao jest žestoko. Ali većinu svoga života on je proveo u osami, posteći i moleći. I u toj osami, u toj molitvi, on je tu čuo glas Božji. Tu mu se Bog obraća, tu mu je Bog govorio. I onda je on to što bi tu čuo, išao i prenosio dalje. Mi kažemo danas nama se Bog ne obraća, nije istina. I nama se Bog danas obraća, isto kao i proroku Iliji. Samo što ga mi ne čujemo. Kako nam se Bog danas obraća? Obraća nam se po glasu naše savjesti. Svaki čovjek koji ima ispravno izgrađenu savjest dobro zna kad uradi nešto dobro, kako je nekako u sebi zadovoljan, da nekako sretan, da ispunjen. A kad uradimo nešto loše, kako se znamo gristi unutra u sebe. To je savjest. A savjest je glas Božji u nama. Dakle, Bog nam govori po glasu naših savjesti. Bog nam govori preko drugih ljudi. Djeci Bog govori preko njihovih roditelja. Naravno, koliko su roditelji odgojeni onako kako treba. Prijateljima. Bog nam govori preko prijatelja. Bog nam govori preko poznanika. Bog nam govori preko svih ljudi koji nas savjetuju, koji nas žele usmjeriti na pravi put. Koliko puta možda sretnemo čovjeka koga je ne znamo, a znam nam kazati neku lijepu, utješnu riječ ohrabrenja. To je glas Božji preko toga čovjeka.